Djed Mraz, šta da vam kažem, već sve znate, ili barem mislite da znate. Božić, dan Isusovog rođenja. Jeste li se ikad ozbiljno zapitali zašto za Božić dobivamo i darujemo stvari? Sve to, nažalost, nema nikakve veze sa Isusom, ali ima duboku i tamnu prošlost. Dakle, Djed Mraz, kojeg vi svi poznajete, rođen je 70 godina prije Krista i zvao se Nikolaus. Živio je skroz na sjeveru, u malom selu u planinama, koje bi uvijek bilo prekriveno snijegom i ledom. Nikolaus je u glavi bio stotine godina napredniji od svih ljudi koje je poznao. Jednog dana selo u kojem je živio doživjelo je veliku tragediju koja se nikad neće zaboraviti. Selo je uvijek bilo u opasnosti jer bi se jezero koje je bilo pored ljeti uvijek otopilo i strah od poplava uvijek je bio tu. Nikolaus je dobio ideju i htio je izgraditi zid koji bi selo uvijek čuvao od poplava. Gradnja tog zida trajala je skoro 50 godina. Zadnji kamen trebao je biti postavljen na Nikolausov 70. rođendan. Njegovo životno djelo napokon bi bilo gotovo. Falio je samo jedan kamen da sve bude gotovo. Taj dan svi ljudi iz sela skupili su se kako bi postavili taj zadnji kamen i zauvijek osigurali sigurnost svojoj djeci. Kamen je već bio na mjestu i odjednom su ruke umornih muškaraca popustile i kamen je pao sa skoro 8 metara visine. Kamen je udario u pod i u istoj sekundi sa svih strana su jurile lavine prema selu. Nije trajalo ni 2 minute i cijelo je selo bilo ispod snijega. Nitko nije preživio. Nitko osim Nikolausa i Krampusa. Krampus je bio 10 godina stari dječak kojeg su taj dan poslali u nabavu drva u šumu. No Krampus nije otišao u šumu, već se sakrio daleko od sela jer je htio vidjeti kako će se taj veliki veličanstveni zid napokon završiti. Nakon nesreće Krampus je pobjegao u nadi i strahu da više nikad neće vidjeti Nikolausa. Nikolaus nije mogao odustati od svoga sna. Ostao je sam, ali svejedno je htio završiti svoje remek djelo. Iskopao je svoju veliku crvenu vreću u koju je uvijek nosio kamenje i odlučio je otići na put. Odlučio je proći cijeli svijet i sakupljati djecu koja bi mu pomogla izgraditi taj zid. Tako je sve počelo. Već u prvom selu Nikolaus je pokupio svog prvog radnika koji je imao tek 4 godine. I Krampus je bio u tom selu nakon što su ga lovci iz sela pronašli u šumi polumrtvog. 25.12. Cijelo selo je tražilo dječaka koji je jednostavno nestao iz svog kreveta, dok je Krampus samo gledao kako Nikolaus napušta selo sa velikom crvenom vrećom koju je vukao iza sebe. Krampus je odlučio upozoriti sve ljude na svijetu da sakriju djecu, inače će doći djed sa velikom crvenom vrećom i uzeti ih sa sobom. Priča je godinama kružila i prošla je cijeli svijet. Ljudi su upamtili 25.12. kao noć u kojoj djeca nestaju. Bilo je puno pokušaja da se to zaustavi, ali ništa nije uspjelo. Zato su ljudi počeli ostavljati poklone ispod drveta, u nadi da će Nikolaus uzeti poklone i ostaviti njihovu djecu na miru. Još uvijek se ništa nije promijenilo od tada. Duboko u duši još uvijek znamo što se može dogoditi, zato ostavljamo poklone ispod drveta. Nikolaus još uvijek šeta svijetom i traži radnike za svoj zid, dok Krampus čuva djecu i nosi velike lance oko vrata za slučaj da će jednog dana pronaći Nikolausa i zauvijek ga vezati kako više nikad ne bi mogao krasti djecu. Dakle, svi ti pokloni koje imate ispod drveta, ti pokloni nisu namijenjeni vama. Znam, vi ih uzimate, vi ih darujete, ali duboko u dušama svi znate da sve je to samo za vašu sigurnost, sve je to da obitelj ostane zajedno. Zar to nije smisao Božića?